Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno. Druga godina javnog djelovanja, svezak treći, dio prvi, deveto poglavlje. Isus poučava apostole. Gospodine, zašto ne počivaš noću? Noća sam ustao i nisam te našao. Tvoje mjesto bijaše prazno. Zašto si me tražio, Šimune? Da bih ti dao svoj plašt. Bojao sam se da ti je hladno u noći vedroj, ali vrlo svježoj ali tebi nije bilo hladno ja sam se u mnogim godinama bijede priviknuo biti slabo pokriven slabo hranjen i u slabom stanu ona dolina mrtvih koje gli užasa u ovom času nije bilo moguće ali drugi puta kad pođem u jeruzalem jer sigurno ćemo ići onamo dođi gospodine moj konim mjestima smrti ondje ima toliko jadnika i tjelesna bijeda nije najteža očaj je onaj koji ondje najviše grize i troši. Ne čini li ti se, moj gospodine, da se previše oštro postupa prema gubavcima? Iškariot odgovara još prije Isusa, revnitelju koji zagovara svoje stare drugove. Iškariot kaže, zar bi ih dakle htio pustiti među narod, to gore za njih ako su gubavi. Samo bi nam još manjkalo to, da od Hebreja učinimo mučenike. I guba na šetnji po cestama s vojskom i druge stvari, uzvikne Petar. Čini mi se da je pravedno i razborito držati ih daleko, primjećuje Jakov Alfev. Da, ali bi bilo nužno da se to provodi samilosno. Ti ne znaš što znači biti gubav. Ne možeš o tome govoriti. Ako je pravedno da se brinemo za svoje tijelo, Zašto nemamo iste pravednosti i za duše gubavaca? Tko njima govori o Bogu? A sam Bog zna koliko im je potrebno misliti na Boga i na mir u onom njihovom groznom očaju. Imaš pravo, Šimune, ići ću k njima. I zato jer je pravedno i zato da vas naučim tom milosrđu. Do sad sam izliječio gubave koje sam slučajno sreo. Do ovog časa ili do onda kad sam bio protjeran od jude, obraćao sam se velikima iz jude, kao onima koji su najdalje i kojima najviše treba da budu otkupljeni, kako bi bili pomoć otkupitelju. Kako sam se uvjerio da je taj moj pokušaj beskoristan, sada ga napuštam. Ne idem k velikima, nego k najmanjima, k bijedi Izrela, a među njima će biti gubavi iz doline mrtvih. Neću razočarati vjeru koju imaju u mene oni kojima je evanđelje navijestio zahvalni gubavac. Kako znaš, gospodine, da sam to učinio? Onako kako znam što o meni misle prijatelji ili neprijatelji čija srca istražujem. Milo srđe, ali zar ti, učitelju, znaš upravo sve o nama? Viče Petar. Da, Također, da si ti i ne samo ti htio udaljiti fotinaj. Ali, zar ne znaš da ti nije dopušteno udaljiti jednu dušu od dobra? Ako se hoće prodrijeti u jedan kraj? Zar ne znaš da treba postupati s najvećom samilošću? I s onima koje je društvo, koje nije sveto jer nije u skladu s Bogom zove i drži nedostojnima samilosti? Ali ne uznemiruj se stoga, jer ja to znam neka ti samo bude teško da su u tvom srcu osjećaji koje Bog ne odobrava i nastoj da ih više ne bude. Kazao sam vam, prva godina je svršila. U novoj godini ja ću napredovati na svom putu i s novim načinima. I vi morate napredovati u drugoj godini, inače bi bilo beskorisno da se ja umaram evangelizirajući i osim toga evangelizirajući vas, svoje buduće svećenike. Zar si bio otišao moliti učitelju? Obećao si nam da ćeš nas naučiti svoje molitve. Hoćeš li to učiniti ove godine? Učinit ću, ali vas želim naučiti da budete dobri. Dobrota je već molitva, ali učinit ću to, Ivane. A hoćeš li nas ove godine naučiti i činiti čudesa? Pita Iškariot čudo se ne uči. Ono nije igra cirkuskog zabavljača. Čudo dolazi od Boga. Postiže ga onaj koji je u milosti kod Boga. Ako naučite biti dobri, imat ćete milost i postizavati ćete čudo. Ali ti nikad ne odgovaraš na naše pitanje. Pitao je Ivan, pitao je Šimun, ali nam nikad ne kažeš kamo si otišao noćas. Izaći tako sam u poganskom kraju može biti opasno. Otišao sam usrećiti jedan pravedni duh i budući da je on pred smrću primiti njegovu baštinu. Da, je li bila velika? Velika Petre i velike vrijednosti, plod rada istinskog pravednika. Ali nisam ti vidio ništa više u tvojoj torbi, jesu li možda dragulji pa su ti u njedrima da dragulji su vrlo dragi mome srcu pokaži nam ih gospodine dobit ću ih kad taj koji je pred smrću bude mrtav zasad služe njemu i meni ako ih ostavimo gdje jesu je li ih dao na dobit a zar misliš da je sve ono što vrijedi samo novac Novac je najnekorisnija i najblatnija stvar na svijetu i ne služi za drugo osim za materiju, za zločin i za pakao. Rijetko ga čovjek upotrebljava za dobro. Onda, ako nije novac, što je? Tri učenika koje je odgojio jedan svetac. Bio si kod krstitelja. Oh, ali zašto? Zašto? S vama sam uvijek a svi zajedno vrijedite manje od samo jednog nokta prorokova. Zar nije bilo pravedno da pođem k svecu Izraelovom, te mu odnesem Boži blagoslov da ga ojačam za mučeništvo? Ali ako je svet, ne treba ga jačati, jača se sam. Doći će dan kad će moje svece voditi pred suce i na smrt. Biće sveti, bit će u milosti Božjoj Jačat će ih vjera, ufanje, ljubav, a ipak ja već čujem njihovo zapomaganje. Za pomaganje njihovog duha. Gospodine pomozi u ovom času. Samo mojom pomoću moji će sveti biti jaki u progonstvima. Ali to nećemo biti mi, zar ne? jer ja baš nisam sposoban trpjeti. Istina je, nisi sposoban trpjeti. Ali ti, Bartolomeju, još nisi kršten. Jesam, jesam. Vodom. Ali još nemaš jednog drugog krštenja. Onda ćeš znati trpjeti. Već sam star. I kao vrlo star bit ćeš jači od nekog mladića. Ali ti ćeš nam ipak pomoći, zrne. ne? Bit ću uvijek s vama. Nastojaću da se naviknem na trpljenje, kaže Bartolomej. Uvijek ću moliti počevši od sada kako bih dobio tu milost od tebe kaže Jakov Alfev Ja sam star i tražim samo da pođem pred tobom i da s tobom uđem u mir kaže Šimun Revnitelj Ja ne znam što bih želio da pođem pred tobom ili da budem blizu tebe kako bih umro zajedno s tobom kaže Juda Alfev Ja ću trpjeti ako te preživim ali ću se tješiti na vještajući te narodima, ispovjeda Iškariot. Ja o tome mislim kao i tvoj bratić, kaže Toma. A ja naprotiv kao Šimun revnitelj, kaže Jakov Zebedejev. A ti, Filipe? Pa, kažem da ne želim misliti na to. Vječni će mi dati ono što je bolje. Ama šutite. Čini se kao da učitelj treba da brzo umre, ne silite me da mislim na njegovu smrt, uzvikuje Andrija. Dobro si kazao, brate moj, mladci i zdravi su se. Trebaš nas sve pokopati, nas starije od tebe. A ako bi me ubili? Neka ti se to nikada ne dogodi, ali ja ću te osvetiti. Ako? Krvnim osvetama. E, i s njima ako mi dopuštaš, ali inače pobijajući optužbe izrečene protiv tebe, ispovjedajući svoju vjeru među narodima. Svijet će te ljubiti, jer ću biti neumoran propovjedajući tebe. Istina je, tako će biti. A ti, Ivane, a ti, Mateju? Ja moram trpjeti i čekati da s mnogo muke operem svoj duh, kaže Matej. A ja ne znam. Htio bih odmah umrijeti da ne vidim kako trpiš, Htio bih ti biti uz Bog da te tješim u smrtnoj borbi. Htio bih dugo živjeti da ti dugo služim. Htio bih umrijeti s tobom da s tobom uđem u nebo. Sve bih htio jer te ljubim. I mislim da ću, iako najmanji među svojom braćom, sve to moći, ako budem znao ljubiti te savršeno. Isuse, povećaj svoj ljubav, kaže Ivan. Hoćeš kazati povećaj moju ljubav? tumači Škariot, jer mi moramo ljubiti sve više. Ne, kažem, povećaj svoju ljubav, jer mi ćemo ljubiti to više što nas on više bude raspaljivao sa svojom ljubavlju. Isus privuče k sebi čistog i zanesenog Ivana i poljubi ga u čelo, pa onda kaže, otkrio si jednu božju tajnu o posvećivanju srdaca. Bog se očituje pravednicima i što se oni više predaju njegovoj ljubavi, to je on više povećava i sveto straste. To je tajanstveno i neizrecivo djelovanje Božje i djelovanje duhova. Ostvaruje se u mističnoj šutnji i njegova moć, koju nije moguće opisati ljudskom riječju, stvara neopisiva vrhunska dijela svetosti. Nije pogreška, nego je to mudra riječ, tražiti da Bog poveća svoju ljubav u jednom srcu